Već dulje vrijeme igralište poviše Dubrovačke gimnazije spava zimskim snom. Upravo je ovo igralište mnogim Dubrovčanima nekada bilo centar okupljanja i njihovog djetinjstva. U redovima se čekalo na igru, a danas je ono samo napušteno i zaključano ruglo, prepuno raznog smeća. Mogu se vidjeti boce, plastika, papiri, ali nerijetko se sretnu i šprice. Mi smo tražili da se to igralište uredi, da se stavi adekvatna podloga kako bi se mogli tamo ljudi okupljati i baviti sportom i tako dalje, jer Kotar Ploče u stvari nema igralište, niti jedan takav centar. Naravno, u gradu Dubrovniku su nam rekli da može i stavili su kao taj projekt. Sredstva iz proračuna su bila izdvojena za uređenje toga, međutim, kada je nastupio COVID, pošto je to bila proračunska sredstva grada Dubrovnika, oni su to prenamijenili u neke druge svrhe. Još 2019. godine Županijska skupština donijela je odluku kojom je Dubrovačkoj gimnaziji dana suglasnost za sklapanje ugovora o dodjeli nekretnine na korištenje gradu Dubrovniku. Upravo time se grad Dubrovnik obvezao kako će u sklopu projekta Strategije sporta rekonstruirati igralište. Međutim, koronavirus poremetila je i te planove grada. Ono što znam, to i dalje stoji kao projekt koji će se realizirati, ali su nam rekli kad dođu bolja vremena. Obad ističe kako na karti civilne zaštite upravo ovo igralište stoji kao mjesto okupljanja mjesnog odbora u slučaju potresa, na što su više puta apelirali. I mi kao Kotar i ja onda kao zapovjednik civilne zaštite za Kotar Ploče smo tražili da se to otključa prije svega i da se dovede u neko stanje da se u slučaju okupljanja ljudi tu mogu i smjestiti i okupiti, naravno dok ne prođe elementarna nepogoda, ta potres i tako dalje. Mislim da je to jedno od najvećih mjesta i mislim da je na neki način najsigurniji od potresa, baš zato što nema nekih zgrada okolo da bi se mogli urušiti. No igralište i dalje stoji zaključano. Ono što je rekao jedan od policajaca, kada upalite svjetlo, bakule se razbježe. Još jedan put apel gradu Dubrovniku da prvo iz sigurnosnog aspekta to sredi, a druga stvar radi boljeg i zdravijeg života naših građana da krenemo u realizaciju terena na Pločama koji nije samo, kao što ste rekli, sportski sadržaj, nego i sigurnosni aspekt. Za građane se puno obećava, a malo radi. Djece je sve više, a rješenja sve manje.